Još jedno kolo je do kraja domaćeg prvenstva, ali prije toga nam dolazi finale Hrvatskog kupa. Susret između sigurno druge i sigurno desete momčadi HNL-a, a ispred nas je statistički profil Hajduka, ostvaren ove sezone u HNL-u, usporedi kako su to u svojim ligama radili momčadi Liga Petice. U oči mora upasti nesrazmjer broja ulazaka na suparničku polovicu i podatak koliko je to generiralo udaraca. Hajdukovi očekivani golovi su čak iznenađujuće visoki s obzirom koliko malo se šutiralo prema suparničkom golu. S druge strane, malo toga se i dopuštalo suparniku, ali dojem je kako vratari nisu baš odradili veleban posao za ustavljanje tih udaraca. No koliko god se mana može pronaći kod Hajduka, kod Šibenika je situacija na padačkom segmentu očajna. Doduše, ispadanje iz lige će nas gotovo uvijek dovesti do ovakvog statističkog profila momčadi. U obrani, uslijed velikog posla kojeg su Šibenčani morali obavljati iz kola u kolo, graf ne izgleda loše. Naravno, reaktivnost ekipe se vidi u broju osvojenih posjeda na suparničkoj polovici, no usprkos često niskom bloku nisu uspjeli održati visoki postotak uspješnih defenzivnih duela, što u neku ruku govori o individualnoj kvaliteti kadra. Puno je stvari koje bi se mogle apostrofirati nakon ovako slabog statističkog grafa, no za cijelu priču bi nam ključno mogla biti količina izgubljenih lopti. Naravno, osi su postavljene da je manja količina izgubljenih lopti prema desno i gore, ovisno na kojoj osi ste. A u odnosu na ostalih 9 HNL klubova, Šibenik se nalazi na posljednjem mjestu. Samo Slaven Belupo ima niži prosjek posjeda lopte od Šibenčana, no to ih nije spriječilo da ovu sezonu završe ovako nisko što se tiče gubitka lopti. Svoju priču ovdje ima Istar, ali njihov stil igre, odnosno inicijalna težnja kako doći do suparničkih vrata je drugačija. Šibenik gubi puno lopti dobrim dijelom zbog pokušaja brzih otvaranja tranzicija, kada dočekaju suparnika nisko. A da ga dočekuju nisko govori činjenica da suparnici s njihovih utakmica gube najmanje lopti na svojoj polovici terena. Zbog takvog načina igre često se zna otvoriti više prostora za njihove napadačke orijentirane igrače, što su svojevremeno dobro koristili Deni Jurić, Sahiti, Jakoliš, Delić ili Antonio Marin. Slično je i ove sezone, a posljedica viška slobodnog prostora koji dribleri mogu iskoristiti se vidi na ovom grafu. Dinamo je kvalitetom pojedinaca neka druga kategorija u odnosu na ostatak lige, ali vidimo da je Šibenik uspio održati efikasnost u pokušajima prelaska 1-1 toliko da su drugoplasirana momčad lige. Nisu te situacije toliko česte, stoga jesu tek 7. po volumenu pokušaja, ali dobra efikasnost svakako je pokazatelj koliko mogu biti opasni u otvaranju po osvojenoj lopti. Sve to se dalje veže na kvalitetu njihovih prigoda. Ovdje smo na graf stavili odnos očekivanih golova i upućenih udaraca po utakmici, te odmah vidimo koliko Hajduk odskače, odnosno uspijevaju po utakmici izgenerirati gotovo 2 očekivana gola na otprilike 2 udarca manje nego ima vodeći Dinamo. No ako nove podatke ubacimo i regresijsku liniju, vidimo da je Šibenik malo, ali ipak iznad te linije, što nam govori da udarce upućuju iz generalno dobrih situacija, što nije toliko neočekivano kada često kroz tranziciju napadaju nedovoljno kvalitetno postavljenu obranu. Kada bi izbacili Hajduk iz jednadžbe kao svojevrsnu anomaliju, njihov učinak bi bio još bolji, no broj udaraca nikako ne ostaje zadovoljavajući. Što se tiče Hajduka, njega smo već u oči prošlog odlučujućeg derbija obrađivali, a vjerojatno najveća priča drugog dijela sezone je dolazak Leke i njegovi sustavi u kojima je istrčavao. Posljednji put kada je Hajduk započeo u formaciji s trojicom u zadnjoj liniji je bilo isto u derbiju, onom koji je Dinamo pobijedio sa visokih 4-0, a od tada Hajduk istrčava s četvoricom. Brojke početka mandata od tih prvih 6 utakmica usporedbi s ostalih 12 govore kako je statistika pratila generalni dojam. Uzorak nije velik, ali više postignutih, manje primjenih uz kompaktniju i čvršću obranu, te malo efikasniji napad jasno pokazuju kako se Hajduk bolje snalazio u 4-2-3-1. Ali i to da su s vremenom pohvatali neke Lekine zamisli, mada je od dobrog dijela promjena odustao. U kakvom zdanju bi nam mogle momčadi istrčati u finalu i što bi moglo presuditi, ispričat će nam, a tko drugi nego Miho. Rezultati proteklog vikenda su nas doveli do situacije da se zadnje kolo HNL-a zapravo igra u revijalnom tonu. Sve je više manje poznato. Jedino otvoreno pitanje je ono između Rijeke i Osijeka, tko će osvojiti treće, a tko će osvojiti četvrto mjesto, iako tu zapravo i nema neke velike razlike. Jedna i druga momčad idu u kvalifikacije za konferencijsku ligu i nema nekakvog velikog rezultatskog naboja, nema nečega što je tu jako važno za rasplet sezone. Jedina rezultatski teška utakmica je ona između Hajduka i Šibenika u finalu kupa. Do iduće sezone, do kraja ove ljetne stanke, to je utakmica s najvećim rezultatskim značajem u hrvatskom klubskom nogometu.
Ovo finale smo već imali jedan put priliku gledati, Hajduk ga je osvojio i Hajduk i u ovo finalu ulazi kao veliki favorit. Čuli smo od Korda već što su glavne karakteristike Šibenikove igre. Trener Čanadi u zadnje vrijeme pokušavao mijenjati puno toga. Svjedoci smo da je Šibenik imao velikih problema unutar momčadi, da su neki igrači otpisivani u jeku borbe za opstanak, relativno bitni igrači, igrači koji su imali svoje mjesto u hijerarhiji. Najprije tu mislimo na Čopa, a onda i ostatak družine koji je prekrižen u ovom zadnjem mjesecu ili mjesec i po dana. Tako da, pitanje je atmosfere s kojom Šibenik ulazi u finale. Međutim, iako je ispao, ovo je jedna utakmica, ovo je susret koji može donijeti trofej u Šibenik i samim tim motivacija će biti jako velika. Ono što možemo očekivati od Šibenika je niski blok. To smo vidjeli na grafovima, to nas je iskustvo poučilo. Čanadi je mijenjao pozicije igračima. Kvržić je igrao na strani, igrao je u sredini, igrao je u 4-3-3, u 4-4-2, ali u svakom slučaju uzdanica je bila niski i gusti blok, zatvaranje sredine i onda korištenje Špeljaka i Dolčeka u napadu, korištenje njihove brzine za izlazak u kontri. S druge strane, to smo isto vidjeli u koordinim grafovima, postoji velika, drastična razlika u Hajduku prije i poslije Lekine adaptacije. Prije nego što je Leko prešao iz formacije s 3 natrag u formaciju s 4 natrag. Hajduk možemo očekivati u 4-2-3-1, Hajduk možemo očekivati s Krovinovićem nisko, kao razigravačem, kao nekim koji je zadužen za iznošenje lopte sa svoje polovice. Hajduk možemo očekivati sa Livajom u napadu i sa Benrovom iza njega. To jesu ključne stvari za ovu utakmicu. Ako smo rekli da će se Šibenik braniti u niskom bloku s 2 neklasična napadača, znači s 2 krila koji imaju brzinu, koja mogu napast dubinu, ali koja nisu jaka u skoku, koja nisu toliko čvrsta u duelu i na koje ne možete napucati loptu i računati da će oni zadržati, nego mogu napast samo otvoren prostor. U tom kontekstu, koliko Šibenik bude dobro branio ovaj prostor iza zadnjih veznih će odrediti kako će utakmica završiti. Hajduk na desnom krilu ima Emira Sahitija, ima igrača koji je klasični krilni igrač, koji ima okomitost, koji traži dribling. Na suprotnoj strani ima Jana Mlakara, koji je u suštini napadač. U posljednjem kolu je zabio gol u dobroj formi i vidjeli smo koliko se dobro snalazi u kaznenom prostoru. Međutim, da bi on sa svog lijevog krila došao u kazneni prostor, tu mu se treba napraviti mjesto. I tu je ključna uloga Marka Livaje. On, izvlačenjem stopera, spuštanjem, kretanjem unutar ovog međulinijskog prostora, otvara situaciju u kojoj Mlakar može napasti prostor, u kojoj Mlakar može ući iz njegovih leđa. Ono gdje Livaja treba pomoć i ono što je bio problem u jednom dobrom dijelu sezone, što nije bilo tog drugog međulinijskog igrača, što je suparnik mogao zatvoriti Livaju sa stoperom koji ga je pratio i sa 2 zadnja vezna. Hajduk sad tu ima još jednog igrača. Hajduk ima Benraua koji se dobro kreće usporedno s Livajom. Kad se Livaja spusti na jednu stranu, on se otvori u drugu i onemogućuje ovom zadnjem veznom da blokira samo Livaju, mora pratiti i njega. I Hajduk s 2 igrača u toj liniji, s 2 igrača koja se dosta brzo rješavaju lopte, koji mogu stvoriti višak, tu stvara probleme. Ako se na to nadoda još Melnjak koji dolazi u napad, koji se priključuje kako bi dao širinu na toj strani i koji isto dosta često završava u kaznenom prostoru i jako često daje golove, Hajduk ima strukturu, znači sa Sahitijem i Melnjakom široko, sa Mlakarom koji napada dubinu i Livajom i Benrovom koji traže prostor u toj
među liniji koji traže prostor između suparničke zadnje i vezne linije. Tu onda moramo dodati Krovinovića, Pukštasa koji može pomoći u sudjelovanju igre, ali isto tako može napasti dubinu, može doći iz drugog plana. Imamo stopere i Sigura koji ostaje kao, često ostaje kao treći bek, treći stoper. Tu nisko pomogne razigrati, ali on dolazi u napad. Može doći kroz sredinu jer riječ je o igraču koji je dosta vremena odigrao na pozicijama u veznom redu. Ali kad Sahiti uđe unutra, može probiti stranu i doći visoko na toj bočnoj poziciji. U svakom slučaju, on je nešto konzervativnije postavljen nego s druge strane Melnjak. On je taj koji daje tu nekakvu balans, asimetriju. Kad jedan bek ide visoko, on je taj koji ostaje. I ovo je situacija koju ćemo gledati veći dio utakmice. Gledat ćemo Hajduk koji napada, Hajduk koji pokušao opteretiti taj prostor tu oko zadnjih veznih, koji pokušava doći loptom na Benraua i Livaju. Isto tako događat će se ove situacije. Događat će se da Krovinović se priključi napadu i da Hajduk sa dva stopera i eventualno još jednim bekom ostaje na širokom prostoru protiv dva suparnička brza igrača, krilna igrača, igrača koja zapravo u ovom trenutku nose sve napadačke ambicije Šibenika. Šibenik ne može njima nabaciti loptu tako da oni prime i zadrže. Te lopte sve moraju ići u prostor i tu će do izražaja dolaziti brzina koju imaju Dolček i Špeljak. Njih dvojica mogu pokušati ugroziti ovu zadnju liniju, pogotovo na Rujevici koja ima jako brz travnjak gdje lopta neće zapinjati, gdje će lopte u foru biti brze i opasne. To je zapravo jedini plan igre na koji se Čanadi može osloniti. To je jedina nada u koju se Čanadi može uzdati da može kontrama ugroziti Hajduk, da može kontrama ugroziti prostor koji brane stoperi. Hajduk je u jako dobroj obrambenoj formi, Hajduk je već niz utakmica bez primljenog gola. To spuštanje Krovinovića nisko, taj dodatna kontrola lopte je dovela do toga da Hajduk dovodi svoje stopere u bolje situacije, da Hajduk dovodi svoje stopere u situacije u kojima mogu pokazati da imaju nekakvu kvalitetu, ali prošla utakmica je osakatila jednog i drugog. I Avazijem i Borevković su pretrpili ozljede, tako da ostaje vidjeti u kojem sastavu će Hajduk izaći u utakmicu. Ali u svakom slučaju, to su dvije ključne stvari koje će odrediti ovu utakmicu, koje će odrediti ko će osvojiti kup i na čiju stranu će otići zapravo posljednja zaista važna utakmica ove sezone. S jedne strane imamo Livaju i Benraua, s druge strane Livaju i Benraua u vrlo uskom, skučenom prostoru, s druge strane će imati Špeljaka i Dolčeka na širokom prostoru. Pobjednik u dvobojima, u tim ključnim dvobojima, će vjerojatno osvojiti naslov prvaka kupa, osvajača kupa i donijeti doma taj jedan trofej, ta utješnu nagradu u odnosu na prvenstvo. Casino.